Hrvatski Srbi blokirali su 17. kolovoza 1990. prometnice uokolo Knina, čime su fizički započeli oružanu pobunu, koja je zbog stavljanja velikih balvana i krupnog stijenja prozvana Balvan revolucijom. Bio je to logičan slijed pobunjeničkih previranja u krajevima s većinski nastanjenim srpskim stanovništvom. Nakon masovnih mitinga, obilježenih ratnim radikalizmom, najavljen je referendum o odcijepljenju, a Srbi su u Kninu 1. srpnja osnovali takozvanu Srpsku autonomnu krajinu. Istovremeno, kninski milicajci odbili su lojalnost Hrvatskoj državi, ne želeći nositi službene hrvatske oznake na odorama i kapama. Posjetio ih je i pokušao razuvjeriti ministar unutarnjih poslova Josip Boljkovac, koji je u opasnim okolnostima praktično bio potjeran iz grada. Time Knin postao žarištem velikosrpske pobune, koja je kulminirala postavljanjem barikada. Razlog za Balvan revoluciju bio je pokušaj MUP-a da zbog najavljenog referenduma o odcijepljenju oduzme oružje rezervnom policijskom sastavu na području gdje se prijetilo pobunom. U Obrovcu i Kninu oružje rezervne policije podijeljeno je srpskim civilima i milicajcima, te su pobunjenici organizirali straže, te kamenjem, drvećem i vozilima blokirali prometnice. Time je prekinuta veza između kontinentalne Hrvatske i Dalmacije, i to usred turističke sezone. Predsjednik općine Knin Milan Babić proglasio je ratno stanje, iako je to ubrzo negirao na radio Kninu. Bio je to šok i sramota za zemlju koja je veliki dio novca ostvarivala upravo od turizma. Hrvatski predsjednik Franjo Tuđman zapovjedio je hitnu intervenciju. Oklopne transportere koji su krenuli Ličkom magistralom u Titovoj Korenici zaustavilo je srpsko stanovništvo, pa su se povukli prema Slunju. Također su poslana 3 helikoptera s pripadnicima specijalne policije, koje su kod Ogulina prestrela 3 miga Jugoslavenske narodne armije i prisilila ih da odustanu od obavljanja zadaće. Iako su Srbi 20. rujna kod Civljana pucali na policijsku ophodnju, situacija se za nekoliko dana smirila. Ipak, Balvan revolucija jasno je najavila da će Hrvatska svoju slobodu i samostalnost od pobunjenih Srba i JNA morati braniti oružjem.